Sada je točno 16 sati i 30 minuta. Vi gledate Akvarel Osječke televizije. Dobrodošli. U prvom dijelu emisije ugostit ćemo predstavnike Zajednice povratnika Hrvatske. Točno u 17 sati su vijesti, pa ćemo ih zajedno pogledati. A nakon toga, do kraja Akvarela, otićemo slikom u Vukovar. U studiju pozdravljam Josipa Kompanovića, predsjednika Zajednice povratnika Hrvatske. Gospodine Kompanović, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam lijepa i pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Evo, danas ćemo pokušati biti što aktualniji, pa tako znamo da u postupku je donošenje izmjena zakona o područjima od posebne državne skrbi koje ste vi inicirali. Možete li upoznati mene i gledatelje sa novinama, sa novostima? Da, evo, mislim da sa zadovoljstvom mogu kazati da je Vlada Republike Hrvatske uputila u proceduru pred Hrvatski sabor izmjene i dopune zakona o područjima posebne državne skrbi sa novelama koje su, čini mi se, i po ocjeni Zajednice povratnika Hrvatske, od posebnog značaja za dio te populacije prognaničke, odnosno povratničke. Ono što zaista sa zadovoljstvom mogu kazati je da smo uspjeli konačno riješiti pitanje hrvatskih branitelja u područjima posebne državne skrbi, koji su prije donošenja uredbe Vlade Republike Hrvatske o darovanju kuća i stanova iz državnog vlasništva braniteljima i kuća koje je APN kupio, dakle, koji su naprosto prije toga sklopili ugovore i kupili kuće. I sad smo dobili jednu disproporciju, jednu nepravdu koju je trebalo ispraviti. Dakle, jedni branitelji su kupili, digli kredite, opteretili svoje plaće, a drugi koji su sačekali određeno vrijeme, dočekali tu uredbu, a kasnije je to pretočeno i u izmjene zakona, oni su dobili na dar. Dakle, jedna loša situacija za to otprilike 120 ljudi koji su, evo, na takav način kupili svoje kuće. I evo, nakon nekoliko godina zapravo dogovora, istraživanja koliki je to broj, kolika su to potrebna sredstva za ovaj povrat, ako bi se ušlo u to, evo, kažem još jednom, sa velikim zadovoljstvom mogu kazati da je Vlada Republike Hrvatske prihvatila naše prijedloge i to je ugrađeno u izmjene zakona o područjima posebne državne skrbi, koje su visoko na dnevnom redu nastavka ove sjednice, tako da će ti branitelji imati pravo na povrat sredstava za plaćene kuće ili za plaćene stanove. Drugo što je, dakle, isto novela zakona, to je posebno bitno, evo, rekao bih, za pojedina sela u Baranji, naravno takvih područja ima još. Govorim o onim starijim trošnim kućama koje su rađene od naboja. Te smo kuće ubacili u jednu posebnu kategoriju koja se ukupno zove neuvjetne kuće za stanovanje. I propisali da te obitelji imaju pravo da im se snimi stanje. Naravno, imaju pravo podnijeti zahtjev za darovanje građevinskog materijala. I kad se utvrdi da je cijela kuća izgrađena od lošeg građevinskog materijala, ti će ljudi ostvariti pravo na darovanje građevinskog materijala za izgradnju novog stambenog objekta. Naravno, to nije obnova, dakle, neće država obnavljati te kuće, nego će darovati materijal, a to je poput zbrinjavanja mladih. Koji je to dio Baranje? Pa evo, kad pogledate primjerice sela, uzmimo, ne znam, Duboševica, Topolje, Draž, tamo ćete naći, na primjer, da je barem 20% obitelji smješteno, odnosno žive u takovim kućama, dakle, tako građenim prije nekoliko stoljeća. Naravno, te kuće koje su redovito održavane i tako dalje, one izgledaju sasvim dobro, ali imate zaista onih koji su u vrlo trošnom stanju, ti će ljudi doći u priliku sada da im država pomogne za izgradnju jednog novog stambenog objekta. Naravno, koristeći pri tome one kriterije iz zakona o obnovi, to znači 30 materijala za 35 kvadrata za nositelja obitelji i 10 kvadrata za svakog sljedećeg člana. To je, dakle, ono što, evo, kažem, mislim da je posebno za naše krajeve jako dobro.
Treća stvar koja se isto tako odnosi na sva zapravo područja ranije okupirana, dakle područja posebne državne skrbi, stalno je bilo problema oko stambenog zbrinjavanja mladih obitelji, a nama je cilj, dakle, kojeg smo ugradili u naš statut kao zajednica povratnika Hrvatske, pokušati stambeno zbrinuti što je veći mogući broj mladih obitelji u tim područjima. Jer bez mladosti, bez pameti, nema napretka. Cijelo vrijeme su se javljali problemi sa onim mladim ljudima koji su kao djeca sudjelovali u obnovi kuća svojih roditelja. I tu su se stvarale različite zapreke, moraš platiti tih 10 kvadrata uvećano za nekakve nebulozne kamate i tako dalje, prije nego što bi ostvario pravo na darovanje građevinskog materijala. I onda su se znale cifre kretati da te mlade obitelji trebaju vratiti prvo državi 120-200 tisuća kuna da bi dobili materijal koji košta jedva nešto više od tog. Uklonili smo te zapreke. Tako da će te mlade obitelji koje su, kažem, imale takovih problema, vrlo jednostavno sada rješavati svoje stambeno zbrinjavanje. Ono što možda nije za ovo naše područje posebno bitno, ali je bitno za područja Banovine, za područja Karlovačkog zaleđa. Dakle, tamo se znamo, poznato je da je tamo jedan veliki broj useljenih Hrvata iz Bosne. Ti ljudi nisu imali trajno riješeno stambeno pitanje u smislu stambenog zbrinjavanja. Radi se o jednom socijalnom sloju koji zaista vrlo teško živi i koji nije u mogućnosti ući ni u kredite, odnosno ušli bi oni, ali niti će im banke dati, niti ti ljudi imaju dovoljno vlastitih sredstava za otkup tih kuća. A ja ću vam potpuno otvoreno kazati, nas brinu ta područja, jer odlaskom useljenih Hrvata iz tih područja promijenila bi se nacionalna slika i nacionalna struktura tih područja. Pomogli smo i taj dio smo inicirali zajedno sa useljeničkim udrugama Hrvata iz Bosne u Hrvatskoj i ugradili mehanizme koji olakšavaju stambeno zbrinjavanje, trajno rješavanje, pa u nekim slučajevima i darovanje čak i onima koji nemaju status branitelja, ali baš zbog takovog stanja, zbog takove situacije u tim područjima, dakle, ne radi se o urbanim područjima, radi se o ruralnim područjima na samoj granici Hrvatske sa Bosnom i to sa onim dijelom sa kojim još imamo problema. Jel? Dakle, u tim ruralnim dijelovima ti će ljudi moći lakše ostvariti stambeno zbrinjavanje i mislim da smo na taj način spriječili njihov odlazak iz Republike Hrvatske. Evo, pričamo o braniteljima, pričamo o prognanicima. Kako ste primili vijest prije 10 dana prvostupanjsku presudu generalima Markaču, generalu Gotovini? Da. Dakle, zaista sam bio šokiran onim što sam slušao da govori suda Cori. I da prvo možda kažem jednu rečenicu, koliko mi je bilo drago da je general Čermak oslobođen. Dakle, jer je on osvjedočeni prijatelj Baranje. Ja ne znam koliko je vama poznato, ali on je i dobitnik jedne visoke nagrade i priznanja grada Belog Manastira. A sve iz razloga što mislim da mogu slobodno procijeniti da nam je u ratnim vremenima, najgorim vremenima za Baranju u njenoj povijesti, pomogao i da smo njegovim intervencijama uspjeli vojno opremiti barem 80%, dakle prvo samostalne baranjske bojne, a nakon toga i 135. brigade. Dakle, general Čermak je osvjedočeni prijatelj Baranjaca i evo koliko god mi je bilo drago da je on konačno pušten i oslobođen, toliko me je šokirala presuda i protiv generala Gotovine i protiv generala Markača. Dakle, bit ću naravno pristojan jer je ovo emisija na televiziji, dakle, proglasiti odgovornima za udruživanje, dakle, radi
ciljanog, osmišljenog zločina protjerivanja Srba kojih više tamo nije bilo. Dakle, ustvrditi naprosto da je Hrvatska utemeljena, dakle, nova Hrvatska utemeljena na zločinu, to je za nevjerovati svojim ušima. Dakle, još jednom, dakle, naravno kao i svi domoljubi, gledao sam izravni prijenos izricanja presude i dok je časni sudac Ori govorio, ja sam sad očekivao da će se pojaviti istog trena pokojni predsjednik Tuđman i pokojni ministar Šušak, jer praktično on je sudio i njima. Sudio je njima, sudio je braniteljima, sudio je Hrvatskoj državi. Dakle, to je naprosto za nepovjerovati. Mm-hmm. Imam ja riječi kojima bih opisao tu presudu generalu Gotovini i generalu Markaču, ali nisu za televiziju. I mislim da sada ono što jedino što preostaje, to je učiniti sve da se ta sramotna presuda u drugom stupnju sruši. Druga je priča o tome koliko su neki ljudi iz Hrvatske pridonijeli tome da presuda bude takva. Da, neki dan sam pročitao u novinama da su transkripti sa brionskog sastanka korišteni u obrani pokojnog Miloševića. Dakle, pa netko je dilao iz Hrvatske, netko je prodao to. I to se slažem apsolutno sa svim što je poduzela predsjednica Kosor, da se podhitno utvrdi tko je to prodao. Mislim, pa kako je moguće i kakva smo mi to država da 5 dana ili ne znam koliko mjeseci nakon smrti prvog hrvatskog predsjednika, čovjeka koji je poveo hrvatski narod u stvaranje Hrvatske države, da se otvor, gledao sam neki dan i dijelove emisije BBC-a, kad su rekli, evo, pustio nas je drugi predsjednik Republike Hrvatske unutra u arhive, omogućio nam je pregled ne znam koliko tisuća zapisa, dakle, nevjerojatno. Pa ja ne znam ni jednu pravno uređenu državu u kojoj se to smije dogoditi. Pa takvi dokumenti takovog tipa imaju zaštitu i ne objavljuju se po 40-50 godina. Jer, gledajte, u svakom slučaju ja imam dovoljno životnog iskustva da i iz vlastitog iskustva mogu procijeniti da ono što ocjenjujete nakon 5 dana, nakon što se dogodilo, ma vi ne možete biti objektivni. Dakle, da bi povijest dala, često sad građani pitaju, ljudi pitaju, moji prijatelji pitaju, a zašto je pokojni predsjednik Tuđman sve to snimao, zbog čega se to sve skupa prepisivalo? Zaboravljaju da je u suštini zapravo on bio povjesničar. I znao je da tog trenutka i sve one stvari, i sve odluke, i svi događaji koji su bili, da je to povijest Hrvatske, da se stvara nečeg novoga, da Hrvati konačno dobijaju državu. I dakle, baš zbog toga što je on po mentalnom sklopu bio povjesničar, njemu je to bilo strašno važno. I hrvatskom narodu to treba biti strašno važno. To je baština hrvatskog naroda i baštinu ne treba ni razbacivati, ni prodavati, ni dilati okolo. Bit će jako interesantno saznati tko stoji iza svega toga. Ali to je sramotno. Jeste li od završetka Domovinskog rata pa do danas ikad prešli granicu sa Srbijom ili sa Bosnom i Hercegovinom? Nikad. Zašto? Vidite ovako, reću vam ja potpuno otvoreno. Oni su svoje rekli prema nama onda kada su, govorim sada sa aspekta Baranje. U trenutku kad je počela minobacačka vatra iz smjera Jagodnjaka, Bolmana i Novog Čeminca po Čemincu. Uh-huh. Dakle, velike priče o suživotu, o ljubavi, o ne znam ja čemu, međusobnom razumijevanju, za mene su završile. Dvije stvari, znate. Jednom prilikom sam putovao za Zagreb u najgori, najtežim vremenima i to u vrijeme kad je drugi puta bila evakuacija djece iz Vukovara. Prvi put znate da su evakuirali pa vratili natrag. Ja sam susreo te autobuse i vidio sam onu vukovarsku djecu kako su se, vidim tu sliku i dan danas, objesili na prozore autobusa, svi uplakani i tako dalje. Ja sam stao, nisam mogao voziti i onda sam donio određene životne odluke.
Treći događaj je vezan uz moju obitelj, pa ne bih o tome. To je jedna stvar iz tog perioda. Druga stvar je što, gledajte, po Srbiji, po Bosni, slobodno hodaju četnici, zločinci, koji su masakrirali civile u Baranji. Dakle, ja sad više i nećem se točno na koju kaznu sam osuđen od tog režima okupacijskoj u Baranji. Dakle, to nije ni bitno, ali ti ljudi znaju tko sam ja. Ja sam siguran da oni tamo ne hodaju bez oružja. Ja sebe ne želim izlagati zaista takovoj situaciji da se pojavim tamo negdje i naiđem na neke od tih. To za mene vjerojatno ne bi bila ugodna situacija. A to je, dakle, jedna ili druga možda, ili treća možda bi stvar. Vam se dogodio slučaj Purda. Moguće je i to. Vrlo lako je moguće. Ali, kažem, nekako, evo, ako me razumijete, više volim putovati na zapad nego na istok. Dok vi ne prelazite granicu, znamo da nije ni tajna da tijekom izbora, posebice u Baranji, autobusi birača dolaze glasovati. Da, to je, dakle, slučaj u svim područjima. A nemaju prebivalište u Hrvatskoj, odnosno? Nažalost, imaju. O tome se radi. Dakle, oni imaju registrirano prebivalište. Evo, sad ću vam ispričati kako to otprilike izgleda. Kod zadnjih lokalnih izbora došao je čovjek s tim, jedan od tih koji su došli autobusima, mm-hmm, i došao je u gradsko izborno povjerenstvo žaliti se da je bio skoro na svim biračkim mjestima u Belom Manastiru, ali da mu nigdje nisu dali glasati. Mm-hmm. I naravno došao se žaliti zbog toga. Onda je ljudi koji su dežurali u gradskom izbornom povjerenstvu, su mu pogledali osobnu iskaznicu i tamo je lijepo pisalo da je on, dakle, ima prebivalište u Branjinom Vrhu. Mm-hmm. Karašica, nećem se više točno broja. Dakle, praktično, njegovo prebivalište je u Branjinom Vrhu, koje mjesto pripada gradu, ali je, dakle, posebno selo, ima svoje biračko mjesto. I kažu mu, ali čovječe, pa vi trebate u Branjinom Vrhu. Kaže on, gde bre? Pa kaže, u Branjinom Vrhu, tamo. Ali ja ne znam o čemu vi govorite. Dakle, njemu je u Klajnovo doba, mm-hmm, registrirano prebivalište na adresi u mjestu za koje on nikad nije ni čuo. Mm. Nikad tamo nije ni bio. Jel? Poznato je da postoje objekti na kojima ima registrirano po 40 birača. Dakle, potpuno je jasno sljedeće. Ali postoji netko ko ih navozi. Znači, neko ih mora ondje okupiti i prevesti preko. Kod nas, da bi glasovali. Ovako, postoji cijela služba. Dakle, vi ste mogli pročitati u medijima kad su bili izbori za zamjenika župana, čini mi se, na području Osječko-baranjske županije. Onda jedan od kandidata koji nije uspio, uh-huh, je rekao da nije pobjedio zato što nije koristio usluge Miodraga Lince. Uh-huh. Dakle, radi se o čovjeku koji je predsjednik jedne od udruga iseljenih Srba, uh-huh, u Srbiji i koji je nevjerojatno organiziran. Dakle, on zna vrlo precizno gdje su smješteni svi Srbi koji su, evo, zaista živjeli u Hrvatskoj, uh-huh, ili koji su na ovakav način stekli i državljanstvo i prebivalište. Uh-huh. Zna vrlo precizno iz kojih su mjesta. Uh-huh. I vi u svakom trenutku možete otići, dakle, ne vi, nego onaj koji ima interes, kod čovjeka i kazati da su takvi i takvi izbori za tu i tu jedinicu lokalne samouprave. On će vam pronaći koliko ima na području Srbije ljudi koji pripadaju, dakle, po prebivalištu toj jedinici lokalne samouprave. Osigurat će vam određeni broj. Naravno, to košta, Bože moj, troškovi se moraju platiti, uh-huh, ali možete biti sigurni da će vam to i organizirati. Dakle, ima popis. Dakle, to je vrlo organizirana služba i ja se bojim da taj gospodin ne radi sam, da iza toga stoje određene službe u Srbiji.
Ono što doznajem, a to je da vlada je utvrdila i konačni prijedlog zakona o referendumu. Možete li to prokomentirati? S obzirom da je vezan za područje i Baranja i grada Belog Manastira. Pa dobro, postoje određeni politički interesi, dakle u jednom broju jedinica lokalne samouprave. Naime, gledajte, zbog čega se sada govori i zašto sam ja govorio o tome da je nenormalno dakle, imati prebivališta i popis birača s jedne strane i realnu sliku nekog područja s druge strane. Popisom 2001. godine, vidjet ćemo kako će sada biti, primjerice, grad Beli Manastir je imao negdje nešto malo preko 10.000 stanovnika. Upisanih birača da. Ima 12.500. U ovih 10.000 stanovnika, naravno da imate i djece do 18 godina koji nemaju pravo glasa, tako da realna slika bi trebala biti da je negdje oko 7.000 birača. Međutim, mi zbog svega ovoga o čemu smo govorili imamo situaciju da je 12.500 birača. E sad, imali smo zakon o referendumu koji se primjenjuje na primjer u jedinicama lokalne samouprave gdje bi eventualno općinsko ili gradsko vijeće odlučilo provesti referendum za izglasavanje nepovjerenja općinskom načelniku ili gradonačelniku. Zakon o referendumu je rekao da je referendum u tom smislu valjan tek onda ako na referendum izađe preko 50% upisanih birača. E sad, ja vam kažem, dakle, otprilike sljedeće. Na primjeru grada Belog Manastira to bi značilo da treba izići 6.500 birača. Nikad, ni na jednim izborima, nije izišlo preko 4.5. To je bilo maksimum maksimuma. Jer 6.5 to bi značilo da je izišlo, da su skoro svi praktično birači koji žive na području grada zaista izišli na glasovanje i to je nemoguća misija. Ako je stvarno 7, naravno, da. Tako je. Dakle, to je nemoguća misija i zato su praktično mnogi živjeli u uvjerenju da imaju jednu temeljitu zaštitu ko da je lovostaj. Vi znate da se promijenio Hrvatski ustav i da je jedna od novela u Hrvatskom ustavu, dakle, i odredba o referendumu, ali na državnoj razini i to samo onaj referendum koji govori o pristupu Hrvatske određenim asocijacijama ili istupanju. Ja. I tu su bile ugrađene takove odredbe. Međutim, na primjeru Mađarske i još nekih drugih zemalja koje su prilikom ili prije pristupa Europskoj uniji isto ukinule te članke, te odredbe vlastitog ustava. Dakle, i kazale, svi su pozvani na referendum, a odluka je valjana ako za nju glasuje preko 50% izašlih. E sad, kad smo dobili tu novelu Ustava, onda je postalo potpuno normalno da se mijenja i zakon o referendumu, jer je potpuno nelogično da Hrvatska, primjerice, za pristup Europskoj uniji, gdje gubi dio, naravno, svojeg suvereniteta, tamo ne treba izaći preko 50% upisanih birača. A kad je u pitanju lokalna samouprava i, primjerice, referendum o lokaciji deponije, onda treba preko 50%. To je potpuno nelogično i zbog toga je došlo do usklađivanja tih odredbi. Tako da je vlada usvojila i donijela konačni prijedlog novog zakona o referendumu koji prati slijed ovoga što se dogodilo u Ustavu. Kažete gubitak suvereniteta. Što mislite zapravo o ulasku u Hrvatsku i Europsku uniju? Ja mislim da je to, naravno, nema ni jedne odluke, niti jednog procesa koji je apsolutno dobar ili koji je apsolutno loš. Međutim, ono što se meni čini, što je moj dojam, dakle, da praktično Europska unija nudi puno mogućnosti i Hrvatskoj, dakle, i građanima Republike Hrvatske, jer čujte, s jedne strane, dakle, od onih, ne govorim sada o ovom klasičnom standardu, nego standardu pravne države, dakle, prava čovjeka, prava građanina, tu nema natrag više. To, dakle, i tu mislim da je postignuto jako puno i da nosi jako puno. S druge strane, možda će i ružno zvučati ako kažem da se otvara jedno strašno široko tržište rada,
kojem će hrvatski građani moći participirati. Nije lijepo otići iz vlastite domovine, znate, ali kad nužda natjera, makar kroz određeno vrijeme, bolje i tako. Ali na početku razgovora govorili ste o tome da mlade obitelji treba zadržati i riješiti stambeno pitanje. Ali neke realnosti u životu, pogledajte šta se dogodilo Slovencima. Dakle, kadrovi. Da. Šta je dogodilo? Odljev mozgova, da. Odljev mozgova, dakle, pobjegli su u Austriju, otišli su, jel? I onda je povučeno isto toliko ljudi sa istoka, kvalificiranih ljudi. I mi sad možemo se postaviti na glavu, ali to će se dogoditi. Na kraju krajeva, danas sam slušao u vijestima primjerice Austrija, Njemačka, digli su rampe. Dakle, digli su rampe jer je očito da i dalje muku muče sa natalitetom, sa kadrovima i da povlače sa istoka. Dakle, i to nekoliko stotina tisuća ljudi. Dakle, i mi iste kože ne možemo pobjeći. Ono što je, ali u isto vrijeme, dakle, nema potpunog gospodarskog razvoja, ne oporavka, oporavka da, ali razvoja bez da ste članica jedne takve velike obitelji i jednog takvog širokog tržišta, to su priče bez onda tebe. Onda dolazi do još poraznije zapravo situacije. Ako već znamo da su sadašnja područja posebne državne skrbi kadrovski opustošena, što će se tek tada dogoditi? Ne, ja se slažem da će biti ozbiljnih kadrovskih problema. Dakle, i to je ovo što mi sada radimo kao zajednica povratnika Hrvatske. Znate, ipak je kad vi pokušavate, dakle, s jedne strane, zaista ljude stambeno zbrinuti. Dakle, to je temelj egzistencije, krov nad glavom. Jel? Isto tako vi se sjećate koliko dugo i kakvu smo sve borbu imali i dan danas za oživljavanje gospodarstva na tim područjima. Ja samo podsjećam na gospodarske zone i sva pravila koja su vrijedila. U međuvremenu su, nažalost, izmijenili zakon o poticanju ulaganja. Naša ideja sada, jer taj zakon se odnosio na područje cijele Hrvatske. I one najkvalitetnije, najbolje odredbe nisu ušle u novi zakon o poticanju ulaganja. I mi očekujemo da u sljedećih 15 dana budemo primljeni kod predsjednice vlade i inzistirat ćemo na tome da se raniji zakon o poticanju ulaganja naprosto vrati, ali za područja posebne državne skrbi. Radi se o tome, dakle, da je lokalna samouprava imala pravo dobiti besplatno na dar od države zemljište za gospodarske zone. Da je Vlada Republike Hrvatske preko Ministarstva gospodarstva komunalno opremala te gospodarske zone. Da je lokalna samouprava imala pravo darovati parcele, darovati investitorima koji zapošljavanju. Oslobađati naknade. Dakle, ali to je pravo, čisto pravo jedinice lokalne koje ima. Ali u tom zakonu je pisalo, jer zakon o vlasništvu i drugim stvarnim pravima kaže kad jedinica lokalne samouprave raspolaže svojim nekretninama, mora biti natječaja. Ovaj je zakon rekao, suprotno od te odredbe, kada je u pitanju projekt koji zapošljava i koji ima, koji naprosto ima gospodarski značaj, onda možete darovati. Evo, dakle, predložit ćemo da se te odredbe zakona vrate za područja posebne državne skrbi. Nadamo se tako da ih biti, jer to je dobra jedna varijanta. Gospodine Kompanović, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Evo, možete ostati zajedno sa mnom i gledateljima pa pogledati vijesti. Evo, čujete i sami, cijeni gledatelji i gledateljice, idu vijesti, najnovija događanja iz grada, točno u 17 sati. I dalje gledate Akvarel Osječke televizije. Vukovarci i Vukovarke sljedećeg utorka, 3. svibnja, slave dan svoga grada, grada Vukovara. U povodu obilježavanja rođendana grada Vukova razgovarao sam sa gradonačelnikom Željkom Sabovom, koji nam je predstavio program obilježavanja koji počinje već sutra, a i neke nove momente. Razgovarali smo o gospodarskom oporavku i svojemu ostalome pogledajte u sljedećih 18 minuta. Gospodine gradonačelniče, gospodine Sabo, dobar vam dan.
Na koji način i kako se pripremate za rođendan dana grada Vukovara koji je 3. svibnja? Što raditi po tom pitanju? Evo, dobar dan svima koji nas gledaju i otvoren poziv da se dođe u Vukovar. U Vukovar koji nije samo grad Vukovaraca, nego je svih nas. Pripreme su intenzivne. Kad se u Vukovaru nešto planira, onda nije to jedan dan ili dva dana, to su dva tjedna najmanje. I veoma bogat program obilježavanja dana grada Vukovara počinje već sa 28.4. i 29.4. što je, vjerujem, jedan najveći politički događaj u ovom trenutku, ne mislim samo u Vukovaru, nego u Hrvatskoj, koji će se desiti, posebno ističem 29. kada će biti Podunavski samit ovdje organiziran u gradu Vukovaru, gdje očekujemo delegacije svih podunavskih zemalja u kojoj razini vladajuće strukture, da li će biti premijeri ili veleposlanici ili ministri, to ćemo vidjeti. Očekivanja su bila da bi trebala biti predsjednica Hrvatske vlade domaćina ovdje u Vukovaru. Čak što više, znam da je bilo predviđeno da možda i gospođa Angela Merkler iz Njemačke dođe ovdje, ali čini mi se da će razina biti malo spuštena. Ali u svakom slučaju ne mijenja na važnosti ovog događanja, što će sigurno grad Vukovar znati iskoristiti da svim tim državama pokaže novi potencijal Vukovara i nakon 13 godina, što uvijek ističem, a što smatram osobno da je veliki događaj prošle godine 4.11. kada smo poslali jasnu sliku i vijest iz grada Vukovara na susretu dva predsjednika Srbije i Hrvatske, da je grad Vukovar siguran grad za ulaganje i da smo onu postratnu neku priču koja je na neki način uvijek bila kamen spoticanja možda nekom za ulaganje, da smo to zatvorili. Što planirate za vaše sugrađane baš toga dana 3. svibnja? Građani Vukovara, znači 2.5. će biti svečana sjednica sa početkom u 13 sati, a večernji program je već poznat, ali u svakom slučaju sam dan grada Vukovara je 3.5. kada od ranih jutarnjih sati će biti, znači, organiziran program za građane. Istakao bi manifestaciju, znači ono kada se svi Vukovarci i gosti koji dođu u Vukovar okupimo na Dunavu. Znači, kada živjeti sa Dunavom, to je naša već tradicionalna manifestacija koju organiziramo, gdje će građanima biti u zabavni program tamburaše ponuđene, znači jednostavno naši riblji specijaliteti i piće, sve u organizaciji i počast, znači gdje će grad Vukovar počastiti svoje sugrađane i sve goste koji dođu u Vukovar. Naše ribičke udruge su poznati specijalisti za spremanje ovih specijaliteta i ne sumnjam da će to biti sigurno doživljaj koji će obradovati sve one koji dođu u Vukovar, a finale 3. će biti koncert koji je dar gradu Vukovaru od Severine. U 21 sat treba početi koncert na trgu. Da, sigurno goruće pitanje u Hrvatskoj, pa tako posebice i u Vukovaru, je velika nezaposlenost. Na koji način stvarate uvjete da biste svoje sugrađane zaposlili? A čujte, znači, za razliku možda od nekih drugih gradova ili općina, ja sam želio što više iskoristiti sredstva koja su izdvojena iz Vlade Republike Hrvatske za rješavanje pitanja nezaposlenosti. Znači, jedan od tih vidova je svakako su javni radovi i grad Vukovar je, ja sam čak istražio ukoliko postoje dodatna sredstva i od prošle godine, ako neka sredstva koja su ostala da su neiskorištena, da grad Vukovar poveća broj osoba iz javnih radova. Mi smo imali 60 ljudi na 6 mjeseci, pa sad od 27.4. počeli su raditi novih 70 osoba. Ali u svakom slučaju ono što mi činimo u gradu Vukovaru, a čujte, ne može gradonačelnik otvoriti tvornicu ili bilo ko od nas, ali možemo pružiti maksimalnu potporu i stvarati preduvjete za otvaranje novih radnih mjesta. To nam treba ne samo u Vukovaru, to nam treba u Hrvatskoj. Ja mogu reći da određene predradnje koje su u gradu Vukovaru obavljene sa određenim gospodarstvenicima, da je to nešto impozantno ne samo za grad Vukovar ukoliko se ostvari, nego i za cijelu Hrvatsku. Znači, ja ću sad samo reći u financijskom smislu dva projekta. Radi se o jednom projektu koje je
financijski 300 milijuna američkih dolara, a drugi projekat je pola milijuna eura. Znači 500 milijuna eura. Znači to su tako krupni projekti i za Vladu Republike Hrvatske, a kamoli ne za grad Vukovar. U ovom trenutku iz ureda gradonačelnika i ja osobno sa određenim ljudima iz grada, mi smo sve preduvjete napravili da dođe do tog ostvarenja. Ja bih sad rekao da Vlada Republike Hrvatske odlučuje da li će to biti i kad će to biti riješeno. Ukoliko to bude, to će biti na radost svih nas, ne samo Vukovaraca, nego i Hrvatske. A ono što je naša razina, u svakom slučaju, recimo, imamo određene naznake. Sada smo krenuli sa natječajem vezano za izgradnju komunalne infrastrukture da konačno Kaufland dođe u grad Vukovar, kako je to zainteresiranost bila. Usporeno je, nažalost, zbog imovinskih pravnih odnosa samo jedne osobe, ali i to smo riješili. I postoje naznake da stvarno potencijalni gospodarstvenici dolaze ovdje u grad Vukovar. Moram reći da mi se čini da na neki određen način oni kao da čekaju da se vidi da li će Hrvatska biti kandidat u lipnju ili kada će to biti. Znači, radi se o stranim investitorima koji osluškuju i čekaju možda jedno vrijeme da vide što će biti. Ja bih rekao da mi se čini da će to biti jedna ekspanzija ulaganja u grad Vukovar kad mi budemo riješili pitanje europskog pristupa Hrvatske. A sve vremena ste mi rekli kada investitori dolaze u Vukovar da nailaze na brojne barijere, tiče se naravno državnih stvari i oni ga zaobilaze nakon više godina što provedu vremena i što analiziraju stvari. Ništa se tu nije promijenilo. Ništa se to nije promijenilo i nažalost sve najave Vlade Republike Hrvatske i imenovanjem potpredsjednika Vlade gospodina Miloševića da se to nešto promijeni, da se ubrzaju određeni procesi dobivanja, izdavanja kojekakvih dozvola, ništa se to nije promijenilo, to su samo prazne priče. Znači, u praksi jednostavno, znači, investitor koji treba da izgradi neki objekat i danas da dođe u grad Vukovaru i da iskaže interes i da potpiše neki protokol ili ugovor za neku lokaciju, on do trenutka dok ne počne graditi tvornicu treba najmanje 4 godine za sve dozvole koje treba da pribavi, a onda će za godinu dana ili za 6 mjeseci napraviti svoj objekt. Kakav je vaš zapravo kontakt sa Zagrebom u ovom trenutku? Pa čujte, izvanredno. Kontakt je izvanredan. Dođeš, vidiš i odeš. I jednostavno sam došao u tu situaciju da sam shvatio da grad Vukovar u ovom trenutku u svojoj gradskoj blagajni ima više novaca nego Hrvatska država. Ponekad mi dođe u tu situaciju da ponesem možda i neki poklon za njih, da ih usrećim. Jer ja u principu ne dolazim kod njih da tražim nikakve financijska sredstva. I kad razgovaram s ministrim, ja njima pokušavam objasniti gdje se isplati ulagati što će se vratiti Hrvatskoj državi. I njima dolazim sa konkretnim podacima i informacijama zašto i kako i zbog čega treba doći u tu situaciju, primjer recimo u gradu Vukovaru, isfinancirati ili omogućiti da prime neke ljude na razgovor, jednostavno ili je to da to ništa ne košta, znači Hrvatsku državu, nego da ljudi dolaze sa zdravim kapitalom da treba raditi. Znači, postoje samo tehnički neki razlozi koje treba netko riješiti u ovoj Hrvatskoj državi, što nije grad Vukovar u mogućnosti da riješi, da bi neki gospodarstvenik došao. Pa često ističem primjer, to su Hrvatske željeznice. Znači, mi u principu da u ovom trenutku dobijemo u gospodarskoj zoni lokaciju 300 metara pruge koja se treba obnoviti, mi dolazimo u tu situaciju da razvijemo gospodarsku zonu i da jedna jaka gospodarska tvrtka će doći u gospodarsku zonu. Pune dvije godine ja pokušavam sa predsjednicima uprave, nažalost tri su se promijenila i sa svakim sam se ja dogovorio i dobio odgovor da. Prvi nakon dogovora smijenjen, drugi nakon dogovora smijenjen, sad s ovim trećim smo se dogovorili, bio ovdje u gradu Vukovaru i čekam rješenje. Da li će ga biti ili sve ostalo željno očekujem, jer tada kad to budemo riješili, tada će i taj gospodarstvenik krenuti sa svojim investicijama. Što je sa najavljenim projektima radova na obnovi izletišta Adica? Pa čujte, to samo pokazuje da smo mi u gradu Vukovaru daleko ekspeditivniji i brži i da radimo bolje nego Hrvatska država. Znači,
u ovom trenutku sve ono što je najavljeno, to će se ostvariti. Znači, mi smo kao rijetka kao koja lokalna uprava došli u tu situaciju da smo shvatili da novac leži u europskim fondovima. I sigurno sam da bez obzira na bilo šta ono novaca što ima u Hrvatskoj državi, da mi trebamo samo jasno zacrtati i svima dati do znanja da Hrvatska država treba obezbijediti ona financijska sredstva za učešće kada se koriste ti europski fondovi. To će biti jako veliki problem na svim razinama. Konkretno, mi u ovom trenutku znači imamo cirka negdje 2,5 milijuna eura koje će biti kroz tri projekta financirani iz Europske unije. Ali tu je potrebno učešće Hrvatske države, jer lokalne uprave ne mogu isfinancirati da li je to 10, 20 ili 30% koje moramo dati učešće za iskoristivost tih financijskih sredstava. Znači, projekt Adica ide i on se financira iz Europske unije do određene faze. Mi imamo obvezu da završimo taj projekat do 8.12. i ove godine će taj projekat mora se završiti i projekt Adica koja je sigurno jedna u ovom trenutku uz Vučedol jedna velika turistička atrakcija za mnoge koji će doći u Vukovar, ali prije svega ja bih rekao u ovom trenutku za same Vukovarce. I to treba da bude završeno. Obnova radničkog doma treba krenuti uskoro nabava. Znači, to smo riješili, to je 1 milijun eura od europskih fondova, 340.000 kuna eura od Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara. I imamo također, vezano za Adicu, znači još jedan projekat, to je sa Bačkim Petrovskim međugraničnu suradnju, to je negdje cirka blizu 150-160.000 eura koji će također potpomoći završetak projekta Adica. Ali ono što je interesantno, mi smo krenuli znači kroz međugraničnu suradnju i sa gradom Tuzlu smo napravili jedan projekat vezano za podizački inkubator. I tu su također negdje sredstva 150.000 eura koja koristimo i koje ćemo znači iskoristiti u ovoj godini. Projekt traje 2 godine i to samo pokazuje, znate, kada ovo su male sume, 100, 150, 200.000 eura, ovaj projekat koji imamo, dva projekta Adica i Radnički dom, to su veliki iznosi u ovom trenutku iz tih fondova, ali mi smo spremni i pokazujemo svoju spremnost da kad bude bilo više nula, da grad Vukovar će biti sigurno spreman kroz projekte koje će iskoristiti. Nažalost, mi kandidiramo za europske projekte koji prođu, ali u našim ministarstvima, kad kandidiramo za financijske sredstva, oni nas odbiju. Tobože kao nedostaje neka potpuna informacija ili bilo što drugo. Ma rekao bi ja vraga, nedostaje informacije, nedostaje vama novce koje ste potrošili ko zna gdje, pa sada režete proračun i takve nebuloze odgovarate. Ali nema problema. Vukovarci su preživjeli i puno gore stvari. Oni koji su preživjeli kao ja i mnogi Vukovarci koji su vratili ovdje u Vukovaru u tom zajedništvu, mi ćemo pokazati da ćemo svoj grad izvesti i da ćemo kroz svoju borbu svakim danom Vukovar uljepšati, da ćemo biti svakom danu sve ljepši i ljepši grad, ali očekujem da to svakako oni koji budu i kad kako su ove godina, kažu da izborna godina, da shvate i da će doći ponekad možda da im bude zabranjeno da pričaju neke političke govore kako su držali da se kunu u ime Vukovara. Jedan ste od gradova koji imaju problema sa najezdom komaraca svake godine, kao i Osijek, naravno, i uvijek nedostaje sredstava za borbu protiv tih takozvanih letećih krvopija. Na koji način ste se ove godine pripremili? Jeste li se pripremili? Pa čujte, sramotno je da Hrvatska država u principu, pa znate, kad bi ljudi dobili informaciju, suviše kratka ova emisija, kad bi ljudi dobili informaciju za što se troše državna proračun i u koje namjene se troše određene stvari i za koje stvari se financiraju u Hrvatskoj državi, onda je sramotno da primjer naša Slavonija koja ima problem komaraca ili ne znam ja sad kažem, kad kažem i Srijem, to je sigurno i do Iloka, znači da mi dođemo u tu situaciju da Hrvatska država iz Fonda za zaštitu znači okoliša ili bilo kojeg fonda, da mi ne dođemo u tu situaciju da država to ne financira, da štiti svoje građane. Znači mi u ovom trenutku
Mene smeta kao branitelja, kao čovjeka, podilaženje pojedinoj populaciji zbog izbora. Znači, sad je netko u stanju bez problema iz državnog proračuna izdvojiti 5 ili 10 miliona za nekoga ili za nešto zbog dodvoravanja izbora. Da li je to braniteljska populacija ili bilo što drugo ili što ja znam. Mene srce boli kad ja pogledam presude generala, a pročitam u novinama da je Hrvatska država ili da su ti odvjetnici dobili 32 miliona eura. A u ovom trenutku sada kad vidite kako ipak novaca za nešto ima i kud ga trošimo i kako ga trošimo i rezultat tog potrošenog novca, onda me srce boli da dođemo u tu situaciju da mi u Vukovaru ili Osijeku, pa bez obzira da li dođe čovjek iz Osijeka u Vukovar ili ja dođem u Osijek ili odem u Ilok ili bilo što drugo, da imamo taj problem komaraca. To je tako jedan tehnički problem koji treba riješiti, znači kroz te fondove isfinancirati, uzeti struku koja dođe i to rješavati. Mi smo prepušteni da to moramo, znači ad hoc u principu jednostavno rješavati, ali čudna vam je i ta nauka. To se toliko stvorila nauka i fama oko tih komaraca i sve ostalo, da ne kažem od nekih ampula, pa čuo sam u Osijeku bacanja sande, od tone santa leda ide u rijeke ili u... Mislim, samo se stvara neka nauka, ali čujte, u ovom trenutku ja ću težiti, znači da se radi sa aviotretmanima u gradu Vukovaru i nadam se da ću mi iz svojih sredstava proračuna uspjeti se riješiti najezde komaraca i da stvorimo uvjete, znači da građani Vukovara i ljeti mogu slobodno šetati u svojim ulicama, ulicama svog grada. Molim vas da na kraju ovoga razgovora uputite i čestitku u povodu Dana grada. A posebno bi čestitao svim počasnim građanima grada Vukovara, koji su to gospodinu Vladimiru Šeksu, gospođi predsjednici Hrvatske vlade, Jadranki Kosor, jer su oni počasni građani grada Vukovara i onim ostalima koji to jesu. A u svakom slučaju, svi vi koji ste izvan Vukovara, i vama čestitam praznik Dana grada Vukovara, jer ja sam uvjeren kao brojni Vukovarci što mislimo da je Vukovar i vaš grad i upravo ta snaga, privrženost svih građana u Hrvatskoj i gradu Vukovaru, to je ona naša moralna snaga koja nas zadržava, da bez obzira na sve teške uvjete koje prolazimo i život ovdje u Vukovaru, da taj inat naš, kako mi kažemo, inati se Slavonije, ostanemo, da budemo čvrsti i jaki. Svima želim da dođe u Vukovar, posebno znači trećega, kada ćemo imati feštu ovdje zajedno sa Vukovarcima i otvorene poziv svima. I sretan praznik, Dan grada Vukovara, našeg herojskog grada Vukovara, simbola kojega vrlo često uzimaju u usta političari, ali onda kad izađu iz Vukovara ne dođu ni do Trpinja ili do Vinkovaca, već zaborave što su rekli, i dosta nam je ispraznih priča. Želimo iskrene prijatelje da se družimo i da dođu ovdje s nama. Stisak ruke, pogled, razgovor, to nam u ovom trenutku najviše znači. Ispraznih priča i laži više u Vukovaru nisu dobrodošli nikome. Eto, došli smo do samog kraja današnjeg akvarela. Želim vam zahvaliti što ste pratili još jedan akvarel Osječke televizije. Naravno, ostanite i dalje uz program najbolje televizije i to je Osječka televizija. Hvala vam lijepo.